Konačno je poznato kad će se održati dugo najavljivana javna rasprava oko studije utjecaja na okoliš za brzu cestu na relaciji Osojnik-Zračna luka. Naime, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja donijelo je odluku o upućivanju navedene studije na javnu raspravu. I javna rasprava će biti održana, započinje znači 16.8. i trajat će 30 dana do 14.9. tako mi se čini da je predviđeno, a javno izlaganje je predviđeno za 5.9. u sveučilištu Dubrovniku, u Staroj bolnici. Uvid u javnu raspravu bit će dostupan radnim danima od 9 do 12 sati u prostorijama gradske uprave općine Župa Dubrovačka te općina Konavle. Građanima će na mjestu javnog uvida biti izložena cjelovita studija kao i njezin sažetak te knjiga primjedbi, a primjedbe mogu dostaviti i pisanim putem. Zainteresirana javnost moći pristupiti, izvršiti uvid u studiju, dati svoje komentare, bit će knjiga. Ljudi mogu zapisati svoje primjedbe i na te primjedbe će onda dalje u postupku izrađivači studije i ministarstvo morati dati odgovore i donijeti adekvatne mjere u cilju zaštite okoliša. Podsjetimo, oko projekta brze ceste godinama se nižu podijeljena mišljenja, no pitanje trase aktualiziralo se posljednjih mjeseci zbog sve više apela lokalnih stanovnika koji su zbog niza potencijalnih ugroza na okoliš otvoreno protiv gradnje na rijeci Dubrovačkoj. Građani su negodovali, a nadležni projekt branili. Župan Nikola Dobroslavić i Nikša Konjevod ispred Hrvatskih cesta u više navrata isticali su kako izmjena trase baš i nije izgledna. Oko trase je ipak bio skeptičan gradonačelnik Mato Franković, koji je pak u rujnu najavio dvije javne rasprave, onu zbora građana Komolca, a potom i raspravu oko studije koju sad najavljuje ministarstvo. Nakon javne rasprave u rujnu, kako navodi Konjevod, ministarstvo bi trebalo donijeti rješenje o prihvatljivosti zahvata na okoliš. Održat će se sjednica povjerenstva Ministarstva gospodarstva i oni će donijeti svoje zaključke, odnosno rješenje o prihvaćanju studije utjecaja na okoliš. Nakon toga slijedi proces projektiranja same prometnice i idemo prema lokacijskoj i građevinskoj dozvoli. Inače, pitanje financiranja ovog projekta tek treba riješiti kao i veliki dio dokumentacije, no trenutačno sve ovisi o javnoj raspravi gdje će i građani konačno moći reći sve što misle o projektu.